Hello people, zdravo ljudi, ja sam Ribafish i ovo je početak druge etape RokOtoka. RokOtok projekt koji je nastao 2019. godine u kojem pokušavamo spojiti svih 50 nastanjenih hrvatskih otoka. Evo sad, nakon godine dana pauze zbog pandemije, konačno ide dalje. Nalazimo se u Brodarici kraj Šibenika i za nekih vrlo malo vremena krećemo preko za otok Krapanj. To je prva od 17 ruta ove godine, znači i ove godine kao i 2019. idemo obić 17 hrvatskih otoka. Ove godine će past Šibensko-kninska i veći dio Zadarske županije. Idemo znači od Krapnja, koji je prva dionica gdje ćemo doći, pa sve do Ugljana, koji je zadnja 17. i to idemo 28.7. ili 27.7. ali to ćete provjeriti na našim stranicama Facebook, Instagram, RokOtok. Pozivaju se svi, mali i veliki, da dođu na predavanje koje će se održati na svakom od tih 17 otoka, ali ako želite plivati, morate imati svoj čamac, svoju pratnju, zato jer naš brod prati samo mene. Nažalost, evo, takva su pravila i još je jako bitno da se svi pridržavaju svega što je stožer preporučio, isto tako i mi. Dakle, dođite na druženje, nećemo se puno grliti, ljubiti, ali ćete dobiti puno priče, igrat ćemo se lijepih igara i dobit ćete lijepe poklone. Volim vas Ribafish, pratite RokOtok. Stani tu, sprijde. Stani kraj pobjednika, jebi ga, što je opet od... Tata! Aj, skidaj, idemo. Na vlakuša, vidi. Najbitnije, ne, pridržavamo se svi, provjera, dože. Udarite nekog, pa provjerite, jel sve okej? Okay? I samo idemo polako, nije... Gotovo da radimo.